Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pravim kolač sedmo nebo koji je savršen za razne proslave i praznike. Ovaj sitni kolač radi se s oblatnama, a čokolada, keks i kokos odlična su kombinacija zaista divnog i bogatog okusa. Počinjemo s izradom prvog biskvita. Za ovaj kolač nam ukupno treba 8 jaja, a za prvi biskvit odvojit ću 4 bjelanjka od žumanjaka. Žumanjke ću prekriti prozirnom folijom i spremiti za kasnije. Počet ću mutiti bjelanjke, pa ću im dodati 6 žlica šećera, te nastaviti mutiti da se dobije čvrsti snijeg. Dodat ću 1 žlicu glatkog brašna i 150 g mljevenog keksa, pa sve sjediniti s umučenim bjelanjcima i šećerom. Preokrenula sam protvan od pećnice i na njega stavila jedan veći list oblatne sa širim utorima prema gore. Preko njega ću nanijeti umučenu smjesu i dobro je izravnati. Oblatna koju koristim je dimenzija 27 x 37 cm. Pečemo je u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva 13 minuta. Kad je pečen, biskvit ostavljamo da se ohladi na sobnu temperaturu. Smjesu za drugi biskvit možete pripremiti još za vrijeme pečenja prve oblatne. Od preostala 4 jaja ponovo ćemo odvojiti 4 bjelanjka od žumanjaka. Sve odvojene žumanjke zajedno spremamo za kasnije kada ćemo od njih raditi kremu. Bjelanjke ponovo kratko mutimo, pa dodajemo 6 žlica šećera, te dalje miksamo da se dobije čvrsti snijeg. Zatim dodajem 2 žlice glatkog brašna i 100 g kokosa, pa ću sve zajedno sjediniti. I drugi list oblatne stavila sam sa širim utorima prema gore, pa ću na njega staviti smjesu s kokosom, te sve lijepo premazati. Ova oblatna se peče malo kraće od prve, 11 minuta u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva. Kad je gotova, i nju ostavljamo da se ohladi na sobnu temperaturu. Za kremu trebamo 8 žumanjaka koje sam ranije odvojila i kojima dodajem 8 žlica šećera. Žumanjke sa šećerom ćemo zatim izraditi u pjenastu smjesu, pa sve kuhati na pari. Kad voda ispod smjese provrije, kremu kuhamo 15 minuta na laganoj vatri uz miješanje. Nakon toga mičemo je s vatre i dodajemo 150 g natrgane čokolade za kuhanje. Sve treba dobro izmiješati da se čokolada otopi, a onda ostaviti da se smjesa ohladi na sobnu temperaturu. Za dovršetak kreme trebamo 200 g maslaca ili margarina sobne temperature, kojeg ćemo pjenasto izraditi mikserom.
Pomalo dodajemo ohlađenu čokoladnu smjesu i svaki put ćemo sve izraditi mikserom. Kad su se biskviti ohladili, složit ćemo kolač. Na prvi ohlađeni biskvit sa keksima stavljamo kremu, pa ćemo je razmazati i lijepo zagladiti. Imajte u vidu da je strana s oblatnom okrenuta prema dolje. Zatim ćemo kremu poklopiti s preokrenutim drugim biskvitom i to tako da do kreme bude sloj s kokosom. Sve treba dobro pritisnuti prstima da se gornji biskvit spoji s kremom, a nakon toga opteretiti s nekim teškim predmetom poput knjiga. Kolač ostavljamo na hladnom ili u frižideru preko noći da se dobro stegne. Sutradan još treba na pari otopiti 150 g čokolade za kuhanje zajedno sa 6 žlica ulja. Glazuru ćemo preliti po kolaču rasporediti do rubova, te na kraju sve malo protresti za ljepši izgled. Kolač ponovo stavljamo u frižider da se čokolada stvrdne prije rezanja. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!